Evo ga, iz drugog pokušaja sam uspio i ja. Prije nego počnem, Vedrane, pa ja ne bih rekao da ti meni kao predsjednik područne organizacije Trnja ličiš za našeg gradonačelnika, nego ti mene više sličiš i u ovoj fazi mi više podsjećaš na našeg predsjednika kluba dok je imao štaku našeg dragog Prnometa, evo tu je pa pozdravljamo još. Poštovani predsjedniče naše stranke i naše HDZ-ove vlade, gospodine Plenković, poštovani ministri u vladi Republike Hrvatske, svi dužnosnici, predsjedniče područne organizacije Trnje, dragi Vedrane, uvažene kolegice i kolege iz Hrvatskog sabora i Gradske skupštine, poštovani hrvatski branitelji, zahvaljujući kojima danas živimo u slobodi, posebno pozdravljam i vas, draga mladeži HDZ-a Trnja, dragi naši utemeljitelji, sve vrijedne članice i predani članovi HDZ-a koji večeras slavite našu 29. obljetnicu. Želim vam sretan 29. rođendan Hrvatske demokratske zajednice na Trnju. Dugi niz godina se družimo i vjerujem da me većina vas poznaje kao dečka iz Dubrave, a malo vas zna da je moja roditeljska kuća ovdje 200 metara dalje od ovog mjesta i uvijek kad sam na Trnju se toga sjetim. Dakle, vežu me jako lijepe uspomene. Djetinjstvo i mladost sam proveo ovdje, a po zastupljenosti mladi Trnje je danas poznato unutar Gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice Grada Zagreba. Rekao je i Vedran, novo izabrani predsjednik mladeži Hrvatske demokratske zajednice Grada Zagreba i iz ove gradske četvrti, mlad je, a u mladi je predsjednik područne organizacije, kao što su to iznad prosjeka svi članovi ove područne organizacije. Kroz hrvatsku povijest mladi su uvijek bili nositelji promjena. I sada poručujem tebi, Vedrane, i tvojim članovima, našim članovima, bolje reći očekujemo vas da budete nositelji promjena i u četvrti Trnje, odnosno u cijeloj lokalnoj zajednici. Odlična ste ekipa, puni ste zanosa, puni ste energije i ja vas zato molim da i dalje koristite to u projekte o kojima ste govorili još u svojoj prezentaciji prije otprilike 2 godine. Podržite se tog filma koji ste tad započeli i potencijala koji ste prepoznali. Ali moram ovdje spomenuti park na Savici, nesanirano odlagalište otpada. To su bile 2 teme na kojima su populističke stranke tražile glasove. A to su teme o kojima vi prvi, o kojima HDZ prvi u ovom kvartu treba medijski istupiti. O važnim temama svoje zajednice, o HDZ-ovim projektima i postignućima moramo govoriti javno. I u tome ćete uvijek imati potporu gradske organizacije. Vaši susjedi, oni vas moraju osobno poznavati. I moraju znati da ste vi predstavnici HDZ-a i da vi prvi govorite o njihovim problemima. Naravno da je njima najvažnije hoće li se njihove plaće ili mirovine povećati ili ne. Hoće li se otvarati radna mjesta i podizati životni standard. Što sve naša vlada i postiže. Ali obiteljima koje svakodnevno izvode djecu u šetnju u park, njima je itekako važno da znaju i hoće li to i dalje u tom parku moći. Zato vam i poručujem da te teme gurate, da stavljate probleme koje ste prepoznali u medije, da komunicirate o tome, da budete prvi koji za svoje susjede govore upravo o problemima svoje sredine i svoga kraja. Danas je počela korizma i u njoj mi vjernici ne propitujemo samo sebe, svoj duhovni život, nego i svoj odnos prema drugome, prema vlastitoj zajednici. Pa evo, Vedrane, ti si liječnik i vjerovatno bez svojih kolega, bez medicinskih sestara, ne bi mogao toliko pomagati ljudima kao što to činiš. Bez svog područnog odbora HDZ-a
bio bi predsjednik samom sebi. Tako ni gradski HDZ, bez svih svojih područnih organizacija, bez svog vrijednog i predanog članstva ne bi imao smisla. Pojedinačno ne možemo ni blizu postići ono što možemo kao zajednica. I upravo tim putem svoju energiju usmjeravaju. Ne trošite se i ne trčite napraviti nešto drugome iza leđa, jer neće vam ništa ostati. Usmjerite se na to da stojite jedan pokraj drugog, jer u tom slučaju jačate i postoje stranke na kojem stojite. Zajedništvo je ključno i zato pred nama je nekoliko bitnih događaja, odnosno izbora. Prvo nas očekuju europarlamentarni izbor. Na kraju godine predsjednički. Imat ćemo, dragi prijatelji, žestok tempo i trebat ćemo jedni. Prvi veliki ispit, kao što sam rekao, su nam europski izbor. Ne zaboravimo, upravo zahvaljujući EU sredstvima mi gradimo Pelješki most te čuvamo hrvatsku granicu od ilegalnih migracija. Upravo zahvaljujući EU sredstvima obnavljamo i Novozagrebački rod. Moramo ljudima osvijestiti koliko je bitno ko će u ime Hrvatske djelovati u Europskom parlamentu. Zastupnici naše narodnjačke i demokršćanske stranke ili raznorazne lijeve frakcije koje bi izbacile vjeronauk iz škole. Pozivam vas da i to zajedno odradimo, vođeni nedvojbenim uspjesima kako naše stranke, tako i vlade, i rezultata će uvijek biti. I još jedanput na kraju dozvolite da vam svima čestitam još jedanput 29. rođendan. Hvala vam.